sukladno zaključku skupštine održavanja javne rasprave ministarstva pravosuđa uprave je dana 26. kolovoza 2024. godine s početkom 10 sati održalo javnu raspravu na temu nacrta zakona o udrugama u županiji Zapadno Hercegovačkoj. Na toj javnoj raspravi sam bio prisutan kao resorni ministar, dva moja pomoćnika, 15 osoba koji su bili predstavnici skupštine, Marija Lović zastupnica, predstavnici sastava obraza znanosti, kulture i športa, Nikolina Čolak, hrvatski čelidnik, klub Široki bijeg, predstavnici našeg pravobraniteljstva, Ureda vlade za europske integracije i predstavnici HERAB-a, javne ustane razvojne agencije županije Zapadne Hercegovačke. Ja ću ovdje ukratko, kao što sam rekao, obrazložiti šta smo prihvatili. Znači, Nikolina Čolak je imala jedan prijedlog da se preko registracije dobije kao potvrda adrese koju udruga navodi kao svoju, traži ugovor na prostor, izjava vlasnika prostora koji vlasnik odobrava korištenje istog za potrebe udruge. Stare ministarstva gdje smo prihvatili taj prijedlog, te će sada nas zakon o udrugama županije Zapadne Hercegovačke prema prihvaćenom prijedlogu u članku 22 iza točke F dodati novu točku B koja glasi: ovjerenu izjavu vlasnika prostora kojom odobrava korištenje istog za potrebe sjedišta udruge ili ugovor o najmu prostora za sjedište udruge, a dosadašnje točke je potrebno prenumerirati. Također, na prijedlog gospodina Ivana Jurilja, tiče se članka 15 iz spomenute odredbe od javnog interesa, problema od javnog interesa, tu ćemo dodati, znači, u nacrt zakona svi predložene pojmove, osim tehničke kulture, jer naveden pojam nije precizno definiran od strane predlagatelja. I još bi se osvrnio, znači, na pitanje ili komentar predsjednika skupštine gospodina Ivana Jočića, šta smo po pitanju što se tiče imovine udruge u kojoj se jedna udruga oglasi, a druga udruga ima slična, da će njoj pripasti imovina. Može li se objasniti kako će se odrediti slična udruga, jer bolje je da imovina odmah prijeđe na županiju ili ne. Ovdje smo se složili, ne bi se mi dobili u nezgodnu poziciju i ne znam ni kako bi bilo koje bi te odrediti. Znači, koja je to ista slična udruga. Ovdje smo usvojili, znači, prijedlog i izradili novi tekst članka 41. zakona, gdje smo preuzeli pravna rješenja iz zakona o udrugama u Republici Hrvatskoj, gdje ćemo imovinu, znači, preostalu, prvo udruge moraju svojim statutom predvidjeti šta će biti sa tom imovinom. I ovo se može nama dogoditi, znači, prilikom registracije postojeće udruga sukladno ovome zakonu, ako ne bude određeno koja imovina će, kojoj udrugi se pripasti imovina, ta imovina će pripasti jedinicama lokalne samouprave, na čijem području je registrirana ta udruga. Evo, to je hvala. Hvala vam, ministre.